Dobro večer, poštovani gledatelji Max Sporta, lijep vam pozdrav iz Varaždina sa stadiona Varteks na kojem ćemo pratiti ogled ženskih reprezentacija Hrvatske i Rumunjske. Povijesni je ovo trenutak, utakmica koja će na neki način ostati zapisana budući da je riječ o prvom nastupu hrvatskih nogometašica u Ligi nacija koja baš danas ulazi u svoje premijerno izdanje. Vidjet ćemo i u kakvim je to sastavima Hrvatska, odnosno Rumunjska, uoči ovog susreta. Hrvatska, dakle, sa kapetanicom Doris Bačić na čelu i sa Doris Bačić na vratima u ulozi vratarke, jedna od najtrofejnijih hrvatskih nogometašica uopće, pa onda u zadnjoj liniji Nevrekla, Domazet i Jelenčić. Pet igračica u sredini, Kunštek, Lojna, Lubina, Pezelj i Krznarić. Ivana Rudelić je u samom vrhu napada, vjerojatno i najveća zvijezda, ako možemo to tako reći, u ovom hrvatskom sastavu. I iza nje Nika Petarić, jedina igračica zagrebačkog Dinama ovih prvih 11. Što se Rumunjke tiče, nekoliko igračica sa vrlo zanimljivim igračkim CV-ima. Nekoliko igračica koji igraju i u inozemstvu, međutim i Rumunjska liga je na solidnoj razini. Izbornik Kristijan Dulka odabrao je, dakle, na vratima Kameliju Cesar, pa u zadnjoj liniji Meluca, Bortan, Goljer i Gered u formaciji 4-4-2, što upravo možemo vidjeti. Vladulescu i Roše na krilima, Jordakuzi i Votafu držat će sredinu terena, a u napadu će ordinirati iskusna Laura Rus i Kristina Karp, igračica švicarskog Young Boysa. Sve naše igračice, osim Isturene Rudelić na svojoj polovici, već neko vrijeme. Još jedan lijep klizeći start Marije Kunštek, pokušala je opet klizećim startom Kunštek, ali lopta je u našem kaznenom prostoru. Domazet je na oprezu i lopta je u mreži. Točno 30 minuta je prošlo nogometa ovdje u Varaždinu. Kristina Karp je strijelac, odnosno strijelkinja. Serija pogrešaka u ovoj situaciji što se hrvatske reprezentacije tiče. Ali hrvatska kapetanica to sve rješava, možemo reći, rutinski. Šalje prema Ivani Rudelić. Rudelić će pokušati odmah iz prve zabiti! Kakav pogodak Ivane Rudelić! 46. minuta, fantastičan potez hrvatske devetke za 1-1 u Varaždinu. Veliki pljesak s tribina, apsolutno zasluženi, jer ovo je Rudelić pogodila vrhunski. Još malo borbe ovdje na desnoj strani, pa onda ide lopta prema naprijed, prema Ani Jelenčić, koja može ovo stići. Odbila je Melutka. A evo velike prilike za Hrvatsku, evo pogotka! 54. minuta, Petra Pezelj, Hrvatska vodi 2-1. 54. minuta, gol za Hrvatsku, Smijelovac. Posljednje su sekunde, koliko će još Talijanka dopustiti igre ovdje, neće više uopće. Hrvatska je pobjedila, Hrvatska uzima prva tri boda u Ligi nacija pobjedom 2-1 protiv Rumunjske u Varaždinu. Prije svega čestito bi našim curama zaista na jednoj dobroj igri proživljavanoj na tom veselju koje su pruštili ovoj malobrojnoj publici. Mislim da smo u konačnici zaslužili, da smo dobro počeli ovu utakmicu, poslije toga je došlo do malo nervoze u zadnjoj liniji što su agresivne Rumunjke iskoristile, međutim vratili smo se i jako sam zadovoljan. Vidjela sam jednu borbenu ekipu, mi smo trčali za svake lopte i za svaki duel, baš se vidjelo da smo baš ponosni da možemo ovaj dres da nosimo, da igramo za Hrvatsku i da dali smo sve od sebe i to se vidjelo da se isplati ako svako sve od sebe da. I ono što je najvažnije svega, sada se odmorimo da se pripremimo za ovu utakmicu protiv Slovačke, radi se o sličnoj reprezentaciji, isto tako agresivnoj.
i gdje možemo isto imati određenih problema, međutim najvažnije svega ta tri boda i da smo s pobjedom krenuli u ovu Ligu nacija. Ako igramo ovako kao protiv Rumunjske, mislim da možemo i Slovačku dobiti. Sad ne smemo ni 1% manje dati od sebe, nego moramo još više pokazati glavu gore da mi to možemo i možemo isto reći da smo favoriti u ovoj utakmici i dati sve od sebe na kraju.